svinjogojicama i sa svinjskom kugom nismo vidjeli predsjednika države. Jel vi mislite da je vidjeli gdje je nestao čovjek ili? Ne znam, još uvijek nisam njegov skrbnik, možda su mu došli gosti na duže ili ima nekih obveza, tako da ne mogu vam odgovoriti na to pitanje. Mogu govoriti u svoje ime i u ime svoga kluba, a ne komentirati druge političke aktere zašto su prisutni ili nisu prisutni. Ok, a bi li kao građani htjeli čuti što o tome misli predsjednik? Svakako bih htio čuti, kao što smatram, optuživali su ljude iz našeg kluba da politiziraju taj prosvjed zato što su nakon nekoliko dana što je prosvjed već trajao i što su ljudi smrzavali na ovoj hladnoći, otišli vidjeti o čemu je riječ. Ja smatram da je dužnost svakog narodnog zastupnika u ovakvim situacijama kad su ljudi u problemima otići i vidjeti o čemu je riječ. Je li to opravdano, je li to možda nije opravdano. Pa bih poručio i zastupnicima vladajuće koalicije neka slobodno odu na punktove i skupljaju političke poene. Mi smo izabrani privremeno 4 godine od tih ljudi i u situaciji kad su ljudi u problemima, kada prosvjeduju, smatram da je obveza svakog saborskog zastupnika otići na lice mjesta i vidjeti o čemu je riječ. Ja